Draga braćo i sestre, naziv ovog Marijinog blagdana dolazi od gore Karmel, koja se nalazi u svetoj zemlji na sjeveru Izraela. Ta gora je u Bibliji opjevana po svojoj ljepoti. Kada je nešto lijepo uređeno, onda se u Bibliji veli da je divno kao Karmel. Kada stvari nisu u redu, kada je situacija loša, onda se kaže da se suši vrh Karmela, u smislu da je budućnost zabrinjavajuća. Zbog te svoje prirodne ljepote, zbog mnogih špilja koji se nalazile na toj gori, ona je privlačila pustinjake, ljude koji su cijeli svoj život htjeli posvetiti molitvi, u povučenosti i samoći. Na tu goru se povlačili veliki proroci Staroga Zavjeta, koji su u špiljama živjeli, meditirali, osluškujući Božju poruku koju su trebali prenijeti narodu. Najpoznatiji od tih je prorok Ilija i prorok Elizej. Kasnije se i mnogi kršćani povlačili u špilje Karmela i tu je nastala jedna redovnička zajednica karmelićana koji su svoj život u potpunosti posvetili molitvi, šutnji, pokori. U 11. stoljeću oni su na gori Karmelu, koja se ponosno izdiže iznad Sredozemnog mora, nešto kao i Biokovo iznad Jadranskoga, sagradili kapelu, posvetili Djevici Mariji, a sebe nazvali braćom Blažene Djevice Marije. Kapela je bila jako vidljiva pomorcima koji su prolazili tim putem, onda bi se zaustavljali, preporučivali Djevici svoju plovidbu nemirnim, nesigurnim morima. Kako je bilo u tom vremenu, nije bilo ni prognoza vremenskih, ni brodovi nisu opremljeni bili sa svim sigurnosnim potrebama, tako mnogi koji su polazili na putovanje nisu nikad bili sigurni da će se i vratiti. Pomorci su znak zahvalnosti Gospu u tom svetištu prozvali Stella Maris, zvijezda mora. To je zvijezda koja je davalo svjetlo, bila putokaz mornarima, čija je plovidba, kao što rekoh, u tom vremenu uvijek bio rizik. Taj naslov zvijezda mora, to Marijino svetište na Karmelu, nosi i danas. Mnogi pomorci iz naših krajeva su iskusili pomoć i zagovor Karmelske Gospe, te su širili njezino štovanje u krajeve iz kojih su dolazili. Tako su nicale mnoge crkve, zavjetne kapele u čast Karmelskoj Gospi, napose duž naše cijele Jadranske obale i unutrašnjosti. Zasigurno da je pobožnost prema Karmelskoj Gospi stigla ovdje u Zagvozd također preko pomoraca. Jer su bez sumnje u svetištu Karmelske Gospe na brdu Karmel oni iskusili njezin majčinski zagovor, pa onda iz zahvalnosti prema njoj, rekoh, podizali kapelice i širili njezino štovanje. Ovdje bih usput spomenuo dvije znakovite pojedinosti vezane za blagdan Karmelske Gospe, a vezana su za dva svetišta, Lourdes, Fatima, odnosno vidioce. Sveta Bernardica, vidjelica iz Lourdesa, navodi da joj se Gospa ukazala 18 puta. Posljednji put je bilo, veli ona, 16. srpnja 1858. na blagdan Karmelske Gospe. Ono što je zanimljivo, Bernardica navodi da je kod tog ukazanja Gospa bila ljepša nego ikad prije. Možemo reći, nije to slučajno. I to je poruka.
Da bude još zanimljivije, videoci u Fatimi navodi da im se Gospa ukazala na tri načina. Na početku s krunicom u ruci, poslije u liku žalosne Gospe i na kraju u liku karmelske Gospe sa škapularom. Vidjelica Lucija, koja je doživjela duboku starost u samostanu karmeličanki Coimbri u Portugalu, drago mi uvijek navesti da sam imao tu milost da sam vodio njezin sprovod od Coimbre prema Fatimi, gdje je i pokopana. Ona piše, kaže, od svih ukazanja Gospa je bila najljepša kad se ukazala kao karmelska Gospa sa škapularom u ruci. Kada je upitana da kaže svoje mišljenje zašto se u zadnjem ukazanju Gospa pojavila kao karmelska Gospa sa škapularom u ruci, Lucija je odgovorila: zato što naša Gospa želi da svi nose škapular, jer to je znak posvete njezinom bezgrešnom srcu. A upravo je zahtjev za posvetu njezinom bezgrešnom srcu bio jedan od temeljnih poruka fatinskih objava. Tako je uz blagdan karmelske Gospe kršćanskom puku na široko poznat i karmelski škapular. Prema tradiciji, Gospa ga je darovala vrhovnom poglavaru karmelskog reda 1251. godine, u vremenu kada je prijetila opasnost da red nestane. Naime, muslimani su osvojili svetu zemlju, pobili jedan dio redovnika pustinjaka na gori Karmelu, dok su drugi uspjeli pobjeći u Europu. Međutim, u Europi nisu imali mogućnost živjeti kao pustinjaci sa tim stilom života, pa je prijetila realna opasnost da nestanu. Sa davanjem svetog škapulara, Gospa je dala jamstvo redu da neće nestati, nego da će nastaviti širiti u crkvi njezino štovanje. Dajeći škapular, Gospa je poručila da će svaki koji bude nosio i trudio se nju nasljedovati, biti spašen. Nešto kasnije, Papa Ivan XXII. 1323. imao je jedno viđenje Gospe koja mu je poručila da će sve one koji budu nosili škapular i utjecali se njeznoj zaštiti, ako završe u čistilištu, ona će ih osloboditi prve subote nakon njihove smrti. Papa Pavao V. je u 16. stoljeću izdao dekret po kojem je naglasio kako se svi koji budu nosili škapular mogu nadati Gospinoj pomoći u izbavljenju iz čistilišta. Tako se širila pobožnost škapulara koji su nosili mnogi pape, koji ću spomenuti samo papu Ivana Pavla II. Koji je rekao da je škapular primio kao vid dječačić i od njega se nikad nije odijelio. Treba napomenuti da škapular Gospe Karmelske nije neki magični predmet, neka majlija koju netko nosi i ona ga onda magično štiti. Ne, Gospin škapular traži od onoga koji ga nosi da bude istovremeno i Gospin prijatelj, da ju se redovito moli, da se trudi nasljedovati ju u vjeri, nadi i ljubavi. To je jamstvo Marijine zaštite i njezine pomoći. U evanđelskom odlomku koji smo čuli, čuli smo kako Isus križa daje svoju majku za majku svome učeniku Ivanu kao predstavniku apostola pod križem, ali zapravo daju za majku i svim budućim vjernicima. Zna se što majka znači u životu djece. Kada djeca izgube majku, to se ničim ne može nadoknaditi. U teškim trenucima života ljudi spontano zavape majci, bez obzira da li ona živa ili pokojna. To u nama ostaje od djetinjstva,
i nikad ne prestaje. Na koncu svi smo rođeni kao djeca i umrijet ćemo kao djeca, bez obzira u kojoj dobi umirali. Na koncu sa staračkom dobi čovjek postaje sve sličniji djetetu, kako po ovisnosti, tako i po psihologiji. Isus nam u svojoj najvećoj patnji daje Mariju za majku. I Mariji predaje nas, jer je dobro znao što znači trpjeti u ljudskom životu. Što znači trpjeti za nas koji smo sa tako oskudnim snagama. I on je kao čovjek imao potrebu blizine majke u svojoj strašnoj patnji. Iskustvo Marijine pomoći imaju gotovo svi vjernici koji se njoj utjecali. Svi mi znamo da svaka dobra majka pomaže svoje dijete i daje mu ono najbolje, i kad dijete od nje ne traži. Ni majka Marija nije drugačija prema nama. To dobro vidimo iz događaja u Kani. Kada se domaćin našao u ozbiljnoj nevolji, jer je na svadbi nestalo vina, Marija prva primjećuje. I to je normalno. Zar majke nisu uvijek prve koje primijete na licu djeteta određenu tjeskobu i odmah shvate da nešto se izvanredno dogodilo? One to čitaju s lica djeteta. Tako i Marija. Ali ona kao majka nije ostala u Kani samo na tome da je primijetila tu nevolju, nego čini sve da pomogne ljudima u toj nevolji. Kako nam je drago da se Marija brine i za stvari koje nisu neophodne za život. Znamo da se i bez vina može biti sretan i radostan. Ali majke su takve. One ne daju djeci samo ono što je neophodno, nego i sve drugo što može njihov život učiniti sretnijim i radosnijim. Tako i Marija kao majka vidi dobro i zna najbolje sve naše nevolje. Kao majka ne može ostati indiferentna kada dijete trpi. Majčinska ljubav jednostavno to ne može. Marijina ljubav je rasla kroz patnju. Nema izgradnje ljubavi bez patnje. Patnje oblikuju naše srce, naše osjećaje, čine nas sposobnim razumjeti druge u patnji. Zato će i Marija primiti poslanje majke, majke svih ljudi, pod križem, na vrhuncu patnje. Rekoh, nema majčinstva bez patnje. Zato majke u patnji rađaju svoju djecu da bi ih više voljeli. Majčinstvo je ljubav, služenje, suosjećajnost, razumijevanje, dobrota, finoća. U tom smislu svi imamo potrebu da u nama uzraste majčinstvo. Braćo i sestre, molimo Mariju majku da nam bude blizu našim patnjama, da ne dopusti da nas patnje deformiraju, da u patnjama izgubimo pouzdanje u Boga i dobrotu srca, nego da uzrastemo u ljubavi bez koje nijedan život ne može biti sretan. Zato se čvrsto držimo majke Marije, da bi nam ona bila zvijezda vodilja na našem životnom putu. Osim zaštite na zemaljskom putu, ona nam jamči i siguran dolazak do nebeske luke života vječne radosti.